ćemo prvo od, čini se i dalje vrlo aktualne teme, a to je glasanje oko NATO misije. Premijer i dalje zapravo kaže da je to čisto političko pitanje, da se oporba manje više svrstava uz Zorana Milanovića samo da bi napakostili vladi, odnosno da bi bili protiv onoga što vlada određuje. Kako vi gledate na cijelu tu situaciju? Riječ je o vrlo ozbiljnom političkom trenutku koji je i sigurnosna ugroza za Republiku Hrvatsku. I u tom smislu mi trebamo prije svega pokazati što je moguće veće vanjsko-političko jedinstvo. Što time hoću reći? Ovo nije trenutak za inačenje, niti je trenutak za prebrojavanje. Hrvatski sabor nema dovoljno informacija, niti se čini da će mu biti pružene na temelju kojih bi mogao donijeti odluku koja je u najboljem interesu Republike Hrvatske. Stoga pozivam predsjednika vlade i predsjednika Republike Hrvatske da sjednu za isti stol i da kao oni koji imaju informacije o sigurnosnom i vojnom sustavu, koje nisu dostupne ne samo široj javnosti nego niti Hrvatskom saboru, da sjednu za isti stol i da se dogovore oko ove situacije. Što se tiče vašeg stava, on je rekao da oni zastupnici koji su rekli da nisu dobro upućeni pa ne mogu još se izjasniti, kaže sve je objavljeno, odluka tu stoji, ono što je njemu najvažnije je da se niko ne može zapravo slati u Ukrajinu. Vidite li vi potencijalno bilo kakvu štetu ako se izglasa ovakva odluka odlasku učasnika? Ili pak ako se ne izglasa, može li biti šteta ovo što je pričao, žele li neki da izađu iz NATO-a? Treba hrvatskim građanima reći istinu. Mi ovdje više ne razgovaramo o slanju hrvatskih vojnika u pomoć Ukrajini, bilo to u Njemačku, bilo u nekoj perspektivi kako drugi interpretiraju kasnije Ukrajinu. Mi ovdje isključivo raspravljamo o tome tko je na čijoj strani. I u tom smislu ponovo podsjećam da ovo nije trenutak za prebrojavanje, jer je riječ o situaciji koja je sigurnosna ugroza za Republiku Hrvatsku, koja se tiče našeg izrazito važnog odnosa sa saveznicima i mi bismo trebali pokazati što snažnije vanjsko-političko jedinstvo. Ono što mi se čini je da nema dovoljno razboritosti u hrvatskom političkom prostoru od predsjednika vlade i predsjednika Republike da sjednu za isti stol i da se dogovore o ovoj temi. Oni su jedini koji imaju sve informacije na raspolaganju koje su potrebne da bi se donijela ovakva odluka. Hrvatski sabor inače u ovakvim situacijama postupa temeljem povjerenja. I to je povjerenje moguće ukazati u situaciji kada postoji jedinstvo između predsjednika vlade i predsjednika države oko vojnih pitanja. Međutim, sada kada imamo potpuno suprotstavljene stavove, gdje nas predsjednik vlade upozorava da nije riječ ni o čemu posebnom, nego tek još jednoj instanci pomoći Ukrajini, a istodobno nam predsjednik države govori da je riječ o ozbiljnom uplitanju u vojni sukob, ne očekuje se, niti bi se trebalo očekivati od Hrvatskog sabora da se kroz prebrojavanje riješi svađa između Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića. Ovo je vrlo ozbiljna politička situacija u kojoj se zahtjeva ozbiljan pristup svih političkih aktera. A drugo je pitanje što mnogim saborskim zastupnicima i političarima na hrvatskoj sceni odgovara ovakav politikanski pristup, jer ih ne zanima koji je zapravo sadržaj ove stvari i kolika je to potencijalna sigurnosna ugroza za Republiku Hrvatsku i koliko štetno može biti u očima naših glavnih saveznika NATO-a ako nećemo pristupiti ovoj misiji i što ih to sve uopće ne zanima, nego isključivo idu prema tome da signaliziraju jedan oblik vrline kroz odbijanje ovog sporazuma ili pristupanje njemu. Obilježimo se evo dan Hrvatskog sabora. Kako vi gledate na komunikaciju i razinu rasprave u saboru? Možda se malo veži na ovo što ste već sad rekli. Moramo biti realni, riječ je o instituciji koja je najgore ocjenjena u zemlji i to pokazuje da hrvatski građani nemaju dovoljno povjerenja u saborske zastupnike. Stoga smatram da Hrvatski sabor doista treba reformirati da bi postao djelatna institucija koja je otvorena za građane Republike Hrvatske. I na tom tragu sam i predložila cjelovitu reformu Hrvatskog sabora. Dakle, riječ je o instituciji koju treba osuvremeniti i koja treba omogućiti sve mehanizme da bi doista bila kontrolno tijelo hrvatske vlade, što trenutno nije slučaj. Trenutno je to puki izvršitelj onoga što vlada nalaže, a to nije uloga Hrvatskog sabora u načinu kako ga zamišlja Ustav. Što kažete na izražavanje pojedinih kolega, rasprave u sabornici, niske udarce? Mislim da je problem puno dublji. Dakle, kada nemate niti jedan ozbiljan mehanizam na raspolaganju, niti uobičajena praksa da kvalitetni oporbeni prijedlozi dođu na dnevni red, onda se saborske rasprave svode isključivo na prepucavanja i stjecanje onoga što se naziva jeftini politički bodovi. Kada bismo svi zajedno surađivali kroz naše prijedloge s obzirom na kvalitetu,
na način da gledamo što je dobro za Republiku Hrvatsku i njezine građane, onda bi se i taj politikanski pristup sveo na minimum i kažnjavao u očima hrvatskih građana. Je li Dragan Primorac vama napravio uzgobu kad se fotografirao sa bivšim predsjednikom Mesićem? Ne promatram to na taj način. On je prije svega napravio iz perspektive desnog biračkog tijela evidentno štetu samome sebi, jer je Stipe Mesić jedna od tih figura koja u perspektivi desnog biračkog tijela sigurno nije ona s kojom će se netko slikati. Ako ni zbog čega drugoga, onda zbog činjenice da je on itekako dobar prijatelj sa aktualnim predsjednikom Zoranom Milanovićem. Što naravno onda dovodi u pitanje činjenicu postoji li ikakva mogućnost za raspravu između Zorana Milanovića i Dragana Primorca. Sutra glavni državni odvjetnik ponovno dolazi u Hrvatski sabor. Sigurno je da će ga se opet pitati o tom curenju informacija. Što tu očekujete? Kakvu raspravu? I bilo je nekih prigovora da je premalo članova oporbe bilo prisutno, da nije baš bio neki odaziv, a da je važna tema? Očekujem ozbiljnu saborsku raspravu koja će u fokus staviti ono što nam je svima bitno. A to je kako da unaprijedimo sustav, kako da unaprijedimo DORH na način da curenje informacija više neće biti moguće. A ne da se u trenutku curenja informacija, koji možda neki i pozdravljaju, fokusiramo isključivo na to kako da se sanira šteta za stranku. Dakle, u fokusu bi trebalo biti kako spriječiti curenje informacija, kako unaprijediti rad DORH-a, kojem fali mnogo kapaciteta, a ne kako sanirati štetu za stranku u trenutku kada informacije procure. Jer budemo realni, prevelika je koincidencija, to je ono što se dogodilo na ova dva prethodna slučaja.